Zašto je sve žuto? A, vajda, da, ne kužim. E, ljudi, bog, dobar dan, dobrodošli u Hello Bendy. Tako se sad zove Hello Neighbor, čini se, jer ako odete na Steam, na Hello Neighbora, ako ga imate kupljenog, vidjet ćete da se sad igra promijenila u Hello Bendy, jer su napravili neku kolaboraciju sa developerima Bendy and the Ink Machine, one horror igre sa crtićolikim likovima koja je sva žuta usput. I ovo je sad sve žuto također, jer su spojili Bendy and the Ink Machine s Hello Neighborom. Koji vrag se događa, danas ćemo to isprobati uglavnom, da vidimo kako su sad promijenili Hello Neighbora. Je li nam susjed i dalje susjed ili je Bendy? Imao nešto na faci. Nešto mu ne valja s facom. Da, ima masku na faci možda? I ovo zamka neaktivirana. Uglavnom, ja sam ovdje stao prošli put kad sam snimao Hello Neighbor video. Tako da ovaj... Ouuu, i kamere su instalirane i sve, sad ćemo nam lovit. Ajde, dođi susjed, dođi. Daj da te vidim. Da vidim kako izgledaš sad kad su te... A, kao ima Bendyjevu facu. Vidio. O, ma zašto si došao? Nemoj mi to radit, nisi trebao doći. Nisi mi trebao pristupit tako blizu, stari, ono, na cesti sam bio, ne mogu, okej, malo me to sad streslo. Uglavnom, sve što su napravili, čini mi se barem, je promijenili kolorit igre, pa je sve pretjerano žuto i jedva išta vidim, kako je bilo u stilu te igre Bendy and the Ink Machine. I onda su dodali masku Hello Neighboru, a ime meni promijenili su, muziku su promijenili isto. Moj mi taj metal rock vrag u uši tako sjevat. Sjeva mi muziku u uši. Jesu promijenili ovaj auto? I auto tako izgleda inače. Ne znam, neke stvari sam zaboravio. U svom slučaju kuća je ista monstruozna kreacija, monstruoznog uma zvanog susjed. Tako da sve je potpuno apsurdno, ima tračnice. A daj, prestani me lovit stalno, zašto me loviš tako, zašto si... Čim ti, kako si to bacio, kuda si to bacio? Koji vrag, čekaj malo, dobro, stani. Znači, moramo sad skužiti, je li susjed stvarno opasniji nego prije... Da, čini se da je, definitivno, usporio me. Nikad me prije nije mogao usporiti. Okej, pobjegao sam svejedno. Mislim da je otprilike tu negdje isti ko prije. Možda, ali uspio me jednom usporiti, što je sumnjivo, jer inače to ne može. Idemo mi klasično provaljivati susjedu u kuću. Ma daj, nemoj mi to radite, čim sam ovo napravio lik, počeo muziku puštat, igro luda, nemoj mi to raditi. Znam barem put nekakav da malo pobjegnem susjedu. Doduše, on se sad zna penjat po stepenicama, možda zna i letit kad je Bendy postao odjedanput. Samo je masku stavio, nije baš postao Bendy. Ovdje pobjeći, mogu pobjeći, ne mogu pobjeći, već mogu spustit. A dođem negdje, onda on ne zna di sam, tu je zamka. Okej, di se nalazim, sve je previše svjetlo i... Aaaa, dobre, na krovu sam. Ovdje me neće naći, Prestani muziko! Ah, napokon, mislim, uši ti razara. Znaš šta, samo ću smanjiti slušalice. Pa ja sam genijalac, smanjio sam zvuk sad. Sad ne razara toliko uši. Da vidimo je li konstrukcija kuće išta drugačije u ovom modu. Osim znači što je sve žuto i što... Ovaj glavni negativac susjed ima nekakvu masku na glavi Bendyja. To je, ja mislim, sve isto. Jer se mogu ovuda penjati po... Oooo, ne mogu po rubu hodat, odmah padneš dole. Ali preživio sam, u redu je, jedva vidim išta ovdje i onda se teže i nekako koordinira gdje se nalaziš uopće, gdje bi trebao ići dalje. Idem probat sa padobranom u ruci skočit. A daj, ne mogu skočit, da. Ništa od toga, znači ovdje bi ja došao najradije, ali ne mogu, možda ako se sagnem. Pa onda neke fore ovako napravim, ne, pali, kišobran pali. Dobro je, ne pasti, umrijet. Okej, preživio sam, dobro je, ajmo ponovo gore. Probat opet provalit u kuću. Evo dna, nemoj me sad odmah početi loviti, polako samo stari, idemo gore ovuda, to je to, da, opet muzika. Oooo, ovaj put je on gore. Je se ovo stvarno dogodilo sad? Znači, ovo nisam doživio nikada, igrao sam Hello Neighbor puno puta. Koji je ovo vrag bio, lik je skočio na mene kroz okno od dizala i... Luđak, manijak, čudo, okej, moram se smiriti, ponovo probat ući unutra i istražim malo kuću dalje, radi znanosti, da istražim za vas dobre ljude da vidite što je novo u ovom modu sad, je li to uopće mod ili su jeftino samo stavili liku masku od Bendyja ono na glavu i to je to i promijenili kolorit igre i to je to, ajmo ovdje gore, idemo ovdje vidjeti šta je ovo, ne mogu otvoriti, da nisam našao nikad ključ taj, ovdje mogu proći. Šta se ovo čulo? A, da, kuca neko na vrata, jel da? Halo? Ej, se čujemo? Kompa, gospođo, kogod je iza, mali, djeca, ško je? Kucnite opet, ajde. Ne, dobro, to nije... Vjerojatno me ne čuju, by the way, i svjestan sam toga, hahaha. Uglavnom, ovdje stisnem, ne, ništa ne radi. Nema ničega, ovdje možda, čekaj. 100% ima neki hidden, ono, znaš, easter eggova. Ljudi koji rade ovu igru obožavaju te stvari skrivat. Okej, koji vrat, aha, ušao sam unutra, ja sam mislio samo da će se otvoriti ormar. Toliko dugo se nisam skrivao u ormaru u ovoj igri da... Ne znam kako to funkcionira više, čuo sam neki zvuk kao... Je moguće da je susjed ovdje gore. Ili da kažem Bendy, ili da kažem susjed, što da kažem? Ko je to? Ovo ništa. Aha, ovo je u redu. Susjed! Halo, nema nikog, dobro je, samo se čuje neki čudan zvuk. Uglavnom, od za sad izgleda identično kao i prije. Ovdje se baš ne sjećam da je ovako izgledalo. Ajmo vidjeti što imam za bacit, mogu bi bacit dalekozor. Nema veze, pokupit ću ga nazad, okej. I sad uđemo ovdje, aha, da, ali prošli put kad sam igrao ovo nisam uspio doći gore. Pa ću sad probat to ponovno, ovako, spustim se tu. Čekaj, ova vrata su otvorena ili nisu, da imamo što je s druge strane, vjerojatno neka stolica. To su ta vrata? To su ta vrata, na koja sam ja malo prije osluškivao. Kucali netko, znači s druge strane je samo ono. I što sam sad upalio, gasio svjetlo, nisam. S druge strane je samo ovo, uglavnom ništa specijalno. Kako čudan shader koriste ovdje, to je tako, znači kad pogledaš u svjetlo ne vidiš ništa drugo, sve ostalo je crno. A pogledaš ovdje onda sve vidiš kao, full čudno, ali uglavnom slično je Bendy and the Ink Machine. Uglavnom, sad ono što bi ja trebao napraviti je spustiti to dolje. Ali ja to ne mogu sad spustiti dolje, jel da? Da, to je sad ne mogu, da. O, uspio. Okej, čekaj, di ćeš? Nemoj se vraćati, čuo sam neki zvuk, mislio sam se vratilo. Sad ću baciti opet, o! Skoro pao u rupu. Šta je ovdje inače? Sam bio ovdje. Sve je totalno drugačije kad je ovako žuto crno. Dobro, nema veze. Uglavnom... Uspio. To je to. Otvori vrata. Zašto bi se vrata tako otvarala? Napravi da se otvaraju na unutra. Opa! Ušao sam u onaj supermarket. Nikad nisam ušao u ovaj supermarket u Hello Neighboru. Vidio sam samo snimke. I sad je sve žučkasto. I možda i ovdje ima nešto vezano za... Bendy and the Ink Machine, a? Jel' moguće? Čega ima ovdje, samo da vidim imali čega u ovim rupama. Neki skriveni easter egg, nešto, sve to treba istražiti. Ono što znam da je poanta u ovoj dionici Hello Neighbora ili sada zvanog Hello Bendy je da pokupite neke stvari u ovom tobože nekakvom supermarketu kao. Neke stvari pokupiš, staviš u kolica i ideš dalje i onda... A uvijek kad se sagneš... Znam da je ovo bilo preteško prvi put kad su predstavili ovaj level u jednoj od beti. I onda su ljudi se žalili i rekli dobro ovo je nemoguće, jeste vi normalni. Uvijek me ulove ti roboti, ovi roboti vas ne smiju vidjeti. I onda su napravili da kad čim se sagneš oni te ne vide. Čim se sagneš potpuno si im nevidljiv i ne mogu te dohvatiti. Odnosno kad se sagneš i stojiš. Znači ne kad se mičeš, nego kad se sagneš i stojiš. Onda te oni ne vidi. Sad ja bi trebao stavljati stvari neke unutra, recimo ovo ću staviti. Ej, čao, ja sam sagnut. Sagnut sam! Okej, bio sam sagnut, mislim, nisi me trebao uloviti. Zašto me ulovio? Jel može da me ne ulovi sljedeći put? Aha, ostanu mi kolica, barem na istom mjestu, jel? Tamo su bila, jesu to moja, da, to su moja kolica. Okej, i sad stavimo kolica ovo, evo ga. Ej, dečko, nema mene, okreni se. Okreni se, nisam ti ja zanimljiv. Bježća, čao bao, doviđorno, bobok. Šta je bilo? To sam ja udario, dobro, nema vezu, bacit ćemo ovo isto unutra. Znači, unutra sam htio igru, ako nije problem. Okej, ovo je krivo ispalo. Kad on pušta ovakav zvuk, onda ide prema meni, čini mi se. Ne znam jeste čuli taj zvuk, zvuči otprilike ovako. Ne zvuči tako, zvuči normalnije. Uglavnom, ovo ću isto uzeti, prava staviti unutra, znači morate točno pogoditi neke namirnice, ja ne znam koje su to namirnice, ali u svom slučaju idemo gurkati ovako lica dalje. I prava doći do kraja, ej dečko bok, nema mene, ja sam sagnut, ja sam nevidljiv, dobro je. Ko dolazi? Čujem onaj zvuk, ali nikog nije blizu. Aha, ovaj lik, bježća, ulovit će me, šta je ovdje? Se mogu sakriti ovdje. Ajde, sakri se unutra. I sve je zablokirao. Dobro je, odblokirao se. Čini se. Koji vrag ja moram staviti uopće u ova kolica? On mene nije ulovio kao. Došao je do mene i nije me ulovio. Aj, dobro je. Pa bilo je napeto stvarno, baš sam mislio, oće se možda aktivirat ona kad me ne vidi mod. Aha, ovo nestane unutra, okej, naučio sam i to sad. Milk, stavit ću milk jer baš piše milk. Tako da vjerojatno su... Okej, ajde uđi unutra, molim te. Okej, neko će me vidjeti sad. Ovaj tip će me vidjeti. Dobro je, postao nevidljiv. Vidite, kad se ovako ekran počne maglit, onda si nevidljiv njima. Tako da to je super prošlo. Ajde ubaci to unutra, evo jesam, dobro. Gdje je tip koji me čuje, koji me vidi kao nešto? Radi zvukove, okej, idemo dalje, idemo do izlaza. Stavit ću i ovo, ne znam ni šta je, izgleda ako čips, možda je čips. Ne, uđi unutra, daj, nemoj mi. O, tu je neko. Sve u redu, okej. Stavi unutra, to je to. To je sad dovoljno stvari, imam sve što čovjeku treba. Mali tank, milk, mlijeko i čips i posuda. Nemojte gospođo, nemojte me loviti. Ja sam tu nevidljiv. Majdete svoj biznis, ne prema meni ići. Zašto ideš u tom smjeru, ja moram ići u tom smjeru, odi u drugom smjeru. Šta radiš uopće, kako se možeš tako flipat lijevo desno, dobro nema veze, ajde. Idemo samo ravno, idemo polako. Šta je tamo, šta bi tamo moglo biti, vidi ovo čudotvorno čudo koje je to tako dizajnirao. Aha, možeš se i na to popesti i otvoriti. Ali, ne možeš zapravo, aha, nešto je unutra. Jel da je, ne, nije ništa, to je mrlja, to je neka mrlja. Šta je ovo, opa, lampa, a? Hoće mi to smetat kao, a? Lampa? Čekaj malo, apple juice, ovo je apple juice, vidio sam ikonu jabuke, idemo s time dalje. Pokupio sam sve što sam mogao, nisam baš sve, mogao sam još nešto, ali nema veze. Idemo dalje, idemo van. Evo me na kasi, tu radi isto jedan od tih robota, ali on treba tu raditi, to je kao u redu. Okej, šta su ti zvukovi? Wow! Opet ponavljam, nije dobro završilo. Nešto drugo moram napraviti, ali ne da mi se sad to istraživati. Ajmo van iz ove prostorije, iz tog levela, iz tog podlevela i ovaj... Idemo dalje, aha, ne mogu ovdje proći. Možda ću moći otvoriti ta vrata nakon što završim taj level. Nemam pojma, ali u svakom slučaju ja bi rekao CCA otprilike Hello Neighbor je isti sa uključenim Hello Bendy modom. Znači, apsolutno sve se isto odigrava, imate sve iste nekakve levele, osim što je slavni susjed, kriminalac i čudovište, sada stavio masku na glavu, pa izgleda kao Bendy, pomalo, ali čak ni to baš previše. Tako da, to je jedina promjena, bagova još uvijek ima, smetaju vam kutije hodati i tako dalje, to je sve i dalje iritantno i sve je žuto. Evo. I to su napravili i nazvali su to Hello Bendy. I ja bi da vidim sada onog Aleksa iz TinyBuilda koji to sve možda osmišljava i cijelu ekipu koja radi Hello Neighbora i Bendy and the Ink Machine, ja bi njima stisao ruku. To su genijalci marketinga, to su ono vrhunski ljudi, oni stvarno znaju što rade po pitanju manipulacije publike sa ovakvim jeftinim modovima koji onda znaju da će youtuberi poput mene pokrit na neki način jer ih interesira da vide koji vrag se događa sa... Prepao sam se činjenica što sam pokupio lutku, ba da... Okej, pokup, dobro, sad smiri se, ovo stvarno nisam očekivao, zapričao sam se, znate, imao sam neki svoj džir, imao sam neki tijek misli na koji sam se fokusirao i onda je đubre iza leđa došlo odjedanput, dobro, nema veze. Uglavnom, svaka čast ljudima iz TinyBuilda što su ovo smislili jer dvije popularne, ajmo reći, youtuberske igre su spojili u jedno, iako nisu puno napravili, znaju svi. I svi znamo da će ljudi napraviti video o tome, kao što sam ja sad napravio i evo vam video, vidjeli ste što je tu sad novo. Hvala vam na gledanju i na traumatičnom iskustvu koje sam upravo proživio zbog vas da se prepadnem nekoliko puta. Znači ovo je malo strašnije od Hello Neighbora klasičnog zbog muzike, ova muzika je nekako agresivnija i snažnija. U svakom slučaju hvala vam na gledanju, ajde lajkajte malo video i sve to, znate kako to već ide. Ako vam se svidio naravno, ako nije onda ga dislajkajte, samo malo reagirajte što bi se reklo. Također ostavite komentar, recite jeste vi ovo isprobali, planirate li isprobati i što mislite o ovom potezu da se spoje Bendy and the Ink Machine i Hello Neighbor. Također, nisam nikad igrao Bendy and the Ink Machine i sad kad sam to malo istraživao čini mi se zanimljivo. Pa želite li vidjeti gameplay moj iz te igre? Javite u komentarima i naravno preplatite se na kanal ako još niste. Pa se vidimo u sljedećem. Ćao!